Lijep pozdrav, poštovani gledatelji, pratite vijesti televizije Dalmacija. 20-godišnji policajac bori se za život u splitskom KBC-u nakon što je na njega vozilom jutros 50 minuta iza ponoći naletio 29-godišnji Ivan Božić. Policajac je, obavljajući svoju dužnost kontrole prometa u ulici Domovinskog rata, pokušao zaustaviti jureći automobil, ali se vozač oglušio na njegov znak, pregazio ga i pobjegao s mjesta nesreće. Policija je objavila fotografije automobila i vozača kojeg sumnjiče da je naletio na policajca te traži pomoć građana. Ozlijeđeni 20-godišnji prometni policajac prebačen je u KBC Split gdje je utvrđeno kako je zadobio teške i za život opasne ozljede, zadržan je na bolničkom liječenju. Je tijekom protekle noći u jedinicu intenzivnog liječenja primljen bolesnik sa ozljedama koje je zadobio u prometnoj nezgodi. Radi se o teškim tjelesnim ozljedama i to ozljedama više organskih sustava. I nakon dosadašnjih mjera intenzivnog liječenja i postupaka, gospodin je stabilno, ali još uvijek je životno ugrožen. Eto, toliko vam mogu kazati o njegovom kliničkom stanju i o dosadašnjim postupcima našeg liječenja. Splitska je policija objavila i fotografiju vozila, ali i vozača koji se sumnjiči za napad na policajca. Riječ je o 29-godišnjem Ivanu Božiću. Koji upravlja osobnim vozilom, nije se zaustavio na izdanu naredbu, nastavio je sa vožnjom, udario je osobnim vozilom u policijskog službenika i nakon toga se udaljio sa mjesta događaja. Policija moli građane, ako imaju informacije o Ivanu Božiću, da se jave na broj 192 te da mu ne prilaze. Teško ozlijeđeni 20-godišnji policajac u splitsku postaju prometne policije došao je raditi kao vježbenik prije nekoliko mjeseci. Toni Garac, županijski vijećnik HSLS-a u klubu koalicije ZA, najavio je podnošenje dva amandmana na prijedlog županijskog proračuna za 2023. godinu, dok će koalicija ukupno predložiti njih 13. Prvi amandman u visini od 300.000 eura predviđa potporu razvoju predškolskih djelatnosti na području županije, čime bi se omogućilo da jedinice lokalne samouprave dobiju sufinanciranje 10-satnog programa, odnosno jasličkih skupina. O županijskom proračunu vijećnici bi trebali odlučivati u ponedjeljak. Predsjednica kluba vijećnika koalicije ZA u županijskoj skupštini Daša Dragnić najavila je upućivanje čak 13 amandmana na prijedlog proračuna za 2023. godinu. Među njima i onaj koji se odnosi na zdravstvenu zaštitu splitskih studenata u vrijednosti od 60.000 eura. Prvo ono što se dešava promjenom zakona i zdravstvenog osiguranja, svi znamo da biramo liječnika opće prakse, biramo ginekologa žene i biramo stomatologa. Ono što se desi kad promijenimo, barem trenutno boravište na duže vrijeme, je da u mjestu onda tog boravka nemamo to osigurano, dakle to su pitanje velikog broja studenata, barem jedno 8.000 studenata koji trebaju i noćenje, znači trajnije borave tu, nije to dnevna migracija, jel? I ono što smatramo da je potrebno osigurati im na bilo koji način uslugu i obiteljskog liječnika, i stomatologa i ginekologa, jer to su ne samo da osigurava preventivu, zapravo to je temelj preventivnog djelovanja u medicini, već osigurava i svu daljnju potrebnu medicinsku skrb i zaštitu, zato što ti je sva tri navedena su oni izvori za izdavanje i daljnjih uputnica za bilo kakve specijalističke preglede, da ne moraju studenti ovisiti o hitnim dežurnim službama. Prvi amandman u visini od 300.000 eura predviđa potporu razvoju predškolskih djelatnosti na području županije, istaknuo je županijski vijećnik Toni Garac, čime bi se omogućilo da jedinice lokalne samouprave dobiju sufinanciranje 10-satnog programa, odnosno jasličkih skupina. Važno je reći da su osnivači i oni koji financiraju vrtiće općine i gradovi. Nije tu županija, ali županija ima odgovornost vizavi i demografske politike i ravnomjernog razvoja, tu dati određenu pomoć ako to može. Trenutno se u našoj županiji suočavamo s dva problema. Imamo problem da pojedine jedinice lokalne samouprave, dakle gradovi i općine, upišu svu djecu u sve programe vrtića,
napregnu svoj proračun maksimalno jer im je vrtić bitan, a s druge strane istovremeno druge proračunske korisnike ili druge proračunske programe zakidaju jer ne mogu iz tog jednog kolača sve isfinancirati. Imamo drugi problem, da imamo jedinice lokalne samouprave koje bi htjele upisati svu djecu u sve programe, a realno zbog svoje razvijenosti, financijskih kapaciteta i mogućnosti to nisu u stanju napraviti. Dodaje kako je osiguravanje dovoljnih jasličkih i vrtićkih kapaciteta i mogućnost da svako dijete bude upisano u predškolski program jedna od temeljnih demografskih mjera. Tražimo malo preko 2 miliona, odnosno 300 tisuća eura fond koji bi Splitsko-dalmatinska županija javnim pozivom namjenska sredstva uputila ili vrtićima ili jedinicama lokalne samouprave kao pomoć u razvoju održivosti i dostupnosti svih vrtićkih programa. Jer ponovit ću, za nas u HSLS-u i koaliciji za dostupnost vrtića je temelj demografske politike i ostanka u svom mjestu. Drugi najavljeni amandman županijskog vijećnika Tonija Garca odnosi se na poljoprivrednike i u vrijednosti je 13.000 eura, a tiče se sufinanciranja analize tla. Mi smo svjedoci energetske krize, poskupili su energenti, automatski su poskupila i gnjojiva koja su važna u poljoprivrednoj proizvodnji. Analiza tla se vrši ovdje u Splitu na Institutu za jadranske kulture i ona bi poljoprivrednim proizvođačima dala detaljna uvid na određenu poljoprivrednu površinu čega tu nedostaje i čime točno gnjojiti. Na taj način bi bila poljoprivredna proizvodnja uspješnija jer bi davala veći urod, ali s druge strane bi poljoprivredni proizvođači smanjili ulazne troškove svoje proizvodnje jer ne bi možda gnjojili nečime što zemlji ne treba. Nije smisao da ga prihvatimo jer je mali amandman. Smisao je da mi potaknemo naše poljoprivredne proizvođače da uključe i znanost i struku u svoju proizvodnju i da budu produktivniji, a ja ću slobodno reći da mi napravimo određeni iskorak sa toga da smo, kad kažemo poljoprivredni proizvođač, seljak, da postanemo agropoduzetnik. Proračun za 2023. koji će biti predstavljen u ponedjeljak na sjednici Županijske skupštine iznosi 335 milijuna eura. Općine su isto prenapregnute i ne mogu onda daš na jednu stranu, gubiš na drugu. Činjenica je da je svaki proračun takav, dakle i županijski je takav, nije ni on beskrajni, beskonačni izvor, pa što nam treba uzmemo, jel? Tako da i tu je uvijek zapravo dilema gdje uzet jer imamo nekakav konačni iznos. Amandmane će ističu sutra poslati u proces obrade, a kažu i kako su pokrili sva područja koja su zagovarali u predizbornoj kampanji. Općina Lećevica provodi projekt Zajedno za nas kako bi unaprijedili postojeće i proširili usluge izvan institucionalne skrbi na području urbane aglomeracije. Projekt u vrijednosti oko 1,7 milijuna kuna sufinanciran je bespovratnim sredstvima iz Europskog socijalnog fonda. Općina Lećevica uz ovaj projekt provodi još nekoliko drugih projekata kako bi podigli razinu kvalitete života sumještana i omogućili povratak onih koji su se odselili u velike gradove. Projektom Zajedno za nas ističu kako žele pružiti podršku procesu deinstitucionalizacije i podignuti razinu svijesti javnosti o istome. U općini Lećevica je ovo četvrti takav projekt. Znači, prva faza za Želi 1 je uspješno završena u partnerstvu sa općinom Klis. Općina Klis je bio nositelj. Druga faza, išli smo samostalno. Tada je bilo uključeno 16 žena, 90 korisnika. Zaista hvale vrijedan projekt. I evo sad nam je ovo, odnosno idemo sa trećom fazom Zaželi, a ovo je jedan u međuvremenu jedan projekt koji posebno naglasak ima 12 korisnika kojima se pruža, znači njega i usluga. Znači uključeno je, zaposleno je 3 geronto domaćina, jedna njegovateljica i posebno je specifično što je, znači promidžba i vidljivost jedan naglašeni element. Znači nema puno korisnika kao kod ovih ostalih, ali se je naglasak da se promovira taj proces deinstitucionalizacije prema pomoći u zajednici, znači da dolazi ta pomoć ljudima na licu mjesta, odnosno u njihovim kućanstvima, tako da se taj proces institucionalizacije smanji. Evo. Znači puno za
stanovnike starije životne dobi i invalide na području općine Lećevica. Znači, to je jedan projekt iz socijalne komponente koja pruža uslugu starijim i nemoćnim, a ujedno smo zaposlili naše nezaposlene žene i čak i muškarac jedan na projektu. Jedan od 12 korisnika projekta je 73-godišnji Ilija Kužić, koji je na svojoj djedovini poslije smrti supruge ostao sam. Svakodnevni život olakšava mu gerentodomaćica koja mu po potrebi pomaže u kućanskim obavezama. Samo da ne prirečen, da se zahvaljujem Evropskom zajednici i općini i ono koji su, šta su s njim skupa na ovome projektu, a žena mi svaki dan dođe po dogovoru i subotu nedjeljom po potrebi ako mi zatriba nešto. Sve što je potrebno po kući, sve skoro, od ovih kućnih poslova sve. Lijekove nabavljamo? Je, i ode po lijekove, Boto me odvala i na ovi kod doktora, nisu moji uspjeli i tako. A dođe svaki dan s menom popriča i popričamo neke stvari, to je najbitnije jer sam kuća na sam, samac i... Korisnici se nadaju kako će se projekt nastaviti i u budućnosti, a voditeljica Danira Kujundžić ističe kako im je cilj omogućiti kvalitetniji život svojih sumještana. Stalno apliciramo, evo nama je ovo 9. projekt po redu EU, nešto infrastrukture, imamo nešto kulturne baštine, ali što se tiče socijalnog, to je baš naglasak, ovo nam je 4. Mala smo jedinica lokalne, malih proračunskih sredstava, praktički povukli smo nekih cirka 15 milijuna kuna, osnovni proračun 1 milijun kuna, tako da evo, možete, mislim da imamo, da smo visoko na ljestvici u Republici Hrvatskoj što se tiče povlačenja po glavi stanovnika. Općina Lećevica je nositelj projekta, a partneri na projektu su općina Klis i Muć. Kroz projekt su zaposlene teže zapošljive žene kao gerentodomaćice i njegovateljice. Struka kaže kako se projektom značajno podigla kvaliteta života stanovništva. Izuzetno je bitan za kvalitetu pojedinca i za kvalitetu funkcioniranja jedne obitelji i za kvalitetu lokalne zajednice. Evo, mislim da sam negdje pobrojala sve što je bitno i u konačnici bitno je, mislim, i za cijeli sustav i za društvo u cjelini, jer se radi o projektu koji je direktna pomoć koja dolazi u kuću, odnosno u obitelj korisnika koji sam svojim snagama ili obiteljskim kapacitetima nije u stanju i ne može osigurati potrebnu brigu o svom zdravlju i o svojim potrebama na dnevnoj razini. Pa mislim da je značajno poboljšana upravo zato što evo gospođa odnosno iz Centra socijalne skrbi je ukazala upravo na tu udaljenost, znači i malih jedinica lokalne zajednice i dispersnost područja, veliko područje, samaška stanovništva, tako da institucije tu praktički skoro ne pomažu, a ovdje je ta jedina skrb koja zaista dolaze ili geronto ili njegovatelj koji dolaze pomoć u kući. Započela je i treća faza projekta u sklopu koje će organizirati okrugle stolove i radionice. Imamo u programu znači 6 okruglih, odradili smo već 3, tako da pozvali smo isto tako naše dionike, educirali smo o njihovim pravima i što se tiče iz Centra socijalnu skrb su održali nekakva predavanja, pa zatim i nekakva druga iskustva, na primjer iz doma Lovret iz Splita, isto tako pokušavamo nekako i educirati naše korisnike i oni koji pružaju usluge i da se proširi ta svijest o pomoći u zajednici. Osim projekta Zajedno za nas, načelnik općine Lećevice istaknuo je važnost još nekoliko projekata koji su u tijeku. Evo, dosta se radi na vodoopskrbi, to nam je najveći problem na području općine. Znači, uveden je vodovod i kanalizacija, uveli su izvođača za naselja Gornji i Donji Kelami, Strižaci i Kapetanovići. To će se, ne radi se o velikom projektu, neki cirka 3 milijuna kuna, 300 plus PDV. Radi se još jedan vodoopskrbni sustav na relaciji Korušce-Kladnjice. On se radi u trupu ceste, županijske ceste. Općina ima oko 500 stanovnika, a načelnik Baran ističe kako se trude okrenuti i prema turizmu, kako bi razvili novu djelatnost i osigurali povratak mlađe populacije u Lećevicu.
Solinski gradonačelnik Dalibor Ninčević upriličio je prijem za hrabre mladiće i djevojke koji su nedavno zajedno sudjelovali u akciji spašavanja života 83-godišnjaku iz Solina u rijeci Jadro kod Gašpine Milinice. Slučajni prolaznici postali su heroji, a kako se cijela drama odvijala i što su učinili kako bi čovjeku pomogli, donosimo u prilogu. Na pravom mjestu u pravo vrijeme našla se medicinska sestra Marija Simunić-Čukušić, koja je tijekom druženja sa sestrom u kafiću vidjela čovjeka koji se utapa u rijeci Jadro, te instinktivno preskočila zidić kako bi mu pružila pomoć. Potrčala sam doli, vičući, dečki su stvarno, to se sve odjelo u sekunde, vidjela sam znači Josipa kako u hodu skida gaće i skače u rijeku. Znači, nas troje smo pokušali čekat van, međutim to nije išlo, još nije mogao sam, ali je bilo brzo dole kad je pridno i onda je on skočio, znači drugi Josip je skočio i njih dva su ga dokla do ruba gdje smo ga svi četvero izvukli. Znači, ali tila bi naglasiti da je tu još bio jedan stanovnik Solina koji ne zna ni meni, gospodin, koji je nama, ne nama, nego njima, odnosno dotrča, donija ručnike od svoje kuće, donija je robu, donija je sve što je bilo potrebno. Marija je svojim pozivom u pomoć prekinula sasvim običan radni dan trojice mladića koji su bez razmišljanja potrčali pomoći. Ali u tom trenutku naša Marija se zaderala, čovjek se utapa. Na prvu sam stvarno, ja mislila da je neka zezancija, ali kad smo pogledali u rijeku, čovjek je pluta i onda bez razmišljanja, moj kolega, vrli dragi Josip Perišić, on je odmah reagirao, 3 sekunde, ne znam ni ja kako se to desilo da se tako neko brzo skine i uđe unutra. Pa nije tu bilo velikog razmišljanja, ali iskreno ne sjećam se je li bila hladna ili nije, to se dogodilo sve u jednom trenutku, brzo ušli, brzo izišli i to je to. Mislim, samo sam ga uhvatio i počeo izvlačiti. I onda to se tako brzo odvijalo da je drugi kolega već priskočio i to je to. Dovukli smo ga do obale. Na prvu nisam znao kako skoči na glavu, na noge, ali kad sam skočio to je bit će voda bila metar i pol otprilike, moja procjena. 83-godišnjem Solinjaninu život su spasili slučajni prolaznici koji su svojim činom postali heroji. Brza i hladna rijeka Jadro mogla je biti kobna. Skromni mladići i djevojke smatraju kako bi bilo tko napravio isto na njihovom mjestu. Pa mislim da to je malo prevelika rič za to. Mislim da to je realno bi svak treba napraviti. Ne vidim uopće neki da bi se mi sad trebali isticati ili nešto. Mislim da je to skroz normalno. Tako da. Sam čin taj, ništa to nama ne predstavlja, ne želim. Stvarno ovo nam nije tribalo, ne ove pompe i ovo sve. Ali ona, eto, desilo se što se desilo, bitno da je čovjek živ i zdrav. Solinski gradonačelnik Dalibor Ninčević zahvalio je mladićima i djevojkama na hrabrosti. Ti mladi ljudi nisu onakvi kakvi ih često mi doživljavamo ili komentiramo kao neke koji su evo navikli da im je sve bude servirano, gotovani ili besposličari. Zapravo da u svakom od njih čuči doista ta jedna hrabrost i predanost da u trenucima kada je to najpotrebnije priskoče drugome u pomoć. Znači oni doista jesu heroji i ono što je važno, a to sam istaknuo i gore, to herojstvo doista ne može biti slučajno i niti poznaje granice. Vidjeli smo, jedan je iz Kaštela, drugi je gore Blato na Cetini, treći je iz Splita, a to se dogodilo u Solinu. Prema tome, evo, moja poruka zaista je i njima i svim drugim ljudima, zapravo da nikad ne znamo kad će neko od nas biti u nekoj potrebi i da moramo biti u svakom trenutku spremni se žrtvovati za drugoga. Akciji spašavanja pridružilo se još 2 građana koji su se pobrinuli da Solinjanin sretno stigne kući. Medicinska sestra Marija Simunić-Čukušić uputila je apel građanima koji se sutra mogu pronaći u sličnoj situaciji. Da mi svi jednog dana možemo biti gospodin Bubić, znači gospodin koji se utapa i tribat ćemo nečiju pomoć, a isto tako da svi tribamo biti Josip jedan, Josip drugi i priteć u pomoć onome kome je potrebno. Herojski čin gradonačelnik Ninčević nagradio je simboličnim iznosom, a djevojke i mladići kažu kako im je najveća nagrada što su pomogli spasiti jedan život. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bilo bi to sve u vijestima televizije Dalmacija za danas. U nastavku programa slijedi i vremenska prognoza. Srdačan pozdrav!